Hvala lijepo, ja vas srdačno pozdravljam. Evo, htio bih se samo osvrnuti, jer dobio sam presudu sa Županijskog suda u Osijeku, gdje sam kao svjedok svjedočio, ne samo ja, nego i moji kolege logoraši, gdje je osuđen prvostupanjskom presudom major Medić na 14 godina zatvora. Preko centra dr. Ivana Šretera sam kontaktirao svoje prijatelje koji su prošli gogotu logora od 9 mjeseci po Srbiji i uzeo sam preko centra gospodina Živkovića da nas zastupa i da traži odštetni zahtjev za ljude koji su proveli u logoru. Nažalost, dobili smo odbijenicu i dobili smo, a to će vam gospodin Živković objasniti, da privatnim parnicama idemo protiv toga. Volio bih naglasiti da logoraši u Republici Hrvatskoj, ljudi koji su prošli pakao rata i pakao logora, svoju su pravdu tražili i pred srbijanskim sudovima. Ja nisam, jer se nisam htio ponižavati. Ja sam htio pred hrvatskim sudovima tražiti pravdu da Republika Srbija prizna agresiju zapravo, ako smo bili na njihovom teritoriju, prizna agresiju na Republiku Hrvatsku. Dočekali smo dan da je naša policija, naše službe, uhvatili jednog od zapovjednika i jednog od ispitivača nas u logoru, to je major Medić, koji je osuđen prvostupanjsko. I mislio sam da je to taj trenutak, kad ste uhvatili direktnog počinitelja, da je to trenutak gdje bi logoraši mogli doći do svoje pravde. Nažalost, prevario sam se. Što sam i neki dan kad sam tu bio, kad sam govorio o sudovima, da samo naglasim i da javnost zna kako hrvatski sudovi se odnose prema hrvatskim braniteljima, a kako se odnose prema agresorskim vojnicima koji su došli iz Valjeva, iz Novog Sada i ne znam odakle, iz Srbije i napadali Republiku Hrvatsku. Oni koji su završili u hrvatskim zatvorima i bili zarobljeni, su dobili odštetu od Republike Hrvatske. I to u milijonskim iznosima. Milijonskim iznosima. A hrvatski logoraši, samo iz grada Vukovara, 10.000 ljudi je prošlo kroz srbijanske logore, gdje su ljudi ubijani, mučeni, maltretirani, nisu dobili apsolutno ništa. Ne čudi me odnos Srbije prema hrvatskim braniteljima i prema logorašima, ali me jako začudilo odnos hrvatskih sudova koji su presuđivali u ovakvim slučajevima samo za neprijateljske vojnike da se ponijela ovako prema hrvatskim braniteljima. To je samo od jedan mali segment što se centar dr. Ivana Šretera radi i gdje sam htio pomoć svojim prijateljima, svojim supatnicima iz logora da ne moraju plaćati odvjetnike, nego sam preko centra gospodina Živkovića angažirao. Samo bih podsjetio da smo do sada podnijeli 13 kaznenih prijava za preko 100 ljudi koji sa dokumentacijom su osnovana sumnja da su počinili ratni zločin. 13 kaznenih prijava smo predali i do dvije lokacije gdje je osnovana sumnja da su ubijeni hrvatski branitelji u suradnji sa policijom i SOA-om sam došao preko centra dr. Ivana Šretera. Neki pojedinci, to mislim, unutar stranačkoj kampanji, pokušali su uprljati centar sa nekakvim kvazi kaznenim prijavama, što bih naglasio sam i tada. Centar dr. Ivan Šreter se ne financira. Jedan cent nije dobio ni od općine, ni od grada, ni od županije, ni od ministarstva branitelja, ni od nikoga. Isključivo se financira donacijama. Znači, jednu plemenitu udrugu koja se bavi s onim što je se država trebala baviti u proteklih 30 godina. Osnuješ, kreneš, nacrtaš si metu na čelo i doživiš onda da vas počne bušiti do jučerašnji stranački kolege koji su izgubili unutar stranačkim izborima da se počnu služiti takvom prljavom kampanjom. Neće im uspjeti, centar ide dalje i još jače i najavljujem u roku mjesec dana da će biti predane nove kaznene prijave
koji je gospodin Živković radio preko ljeta za Benkovac, Obrovac, Knin. Ali to ćemo sazvati tiskovnu i predstavit ćemo što smo napravili i što je poslijedno.